Došli na moj kanal. Danas ću praviti šarlotu sa jagodama, pošto je počela sezona voća. Za ovu tortu potrebne su mi piškote, jagode, šećer u prahu, slatka pavlaka, krem sir, jedan želatin, malo vode i imamo ovdje razmućeni sirup od jagoda sa vodom. Prvo što ću da uradim je da ću ovaj želatin preliti sa vodom i ostaviti malo da nabubri. A za to vrijeme ću pripremiti fil. I to u krem sir dodat ću šećer. Malo izmešati i kada budem dodala slatku pavlaku, onda ću mikserom motiti da bi se sastojci sjedinili. Pošto je želatin već nabubrio, sada ću ga staviti na par sekundi u mikrotalasnu da bi se rastopio i dodat ću u fil. Sada ću mikserom mutiti slatku pavlaku. Nisam skroz umutila, samo do pola. I sada ću u ovaj želatin dodati malo krem sira. I nakon toga dodati u smesu. I sada ću sjediniti sir sa slatkom pavlakom. I nastavit ću da mutim sa mikserom. Evo fil je pripremljen. I sada ću preći na slaganje ove torte, koju ću malo umočim u ovaj sok. I slagat ću u kalu. Može i okrugle, može i ovakav, ko kakav ima ili kako želi, da mu torta izgleda. Evo, prvi red piškota sam stavila u kalup, sada ću staviti red fila. Sada ću uzeti jagode, pa ću ih iseći i poređat ću od gore. Sada ću stavljati drugi sloj piškota, isto tako ću ih močiti u sirup. Evo sada stavljam preostali fil. Poravnati i od gore ću isto tako poslagati jagode i nakon toga to ću staviti u frižider da se malo stegne i nakon toga ću se moći poslužiti.
I evo moja šalota je gotova. Ovaj recept kao i ostale recepte možete pronaći na internet adresi www.bebinakuhinja.com i na Facebook stranici Bebina Kuhinja. Hvala što pratite moj kanal. Prijetno!